Humanitarni konvoj UNHCR-a koji je jutros krenuo iz Metkovića ušao je u Mostar oko 20 sati. Sa 8 kamiona konvoja, koji se inače sastoji od 27 kamiona, istovaraju se hrana i lijekovi na zapadnoj obali Neretve za hrvatsko pučanstvo. Ostalih 19 kamiona uputilo se u istočni dio Mostara, gdje pomoć očekuje 55 tisuća muslimana. Probleme s prolaskom konvoja, koji su nastali u Čitluku, autoritativno je riješio načelnik glavnog stožera HVO-a, general bojnik Slobodan Praljak. Imamo ekskluzivne snimke iz Čitluka televizijskih kompanija WTN-a i Reutersa. Konvoj humanitarne pomoći koji se danas iz Međugorja uputio u smjeru Mostara zadržan je u Čitluku. Okupljeni građani nisu mu dopustili prolazak dok se ne spase hrvatski ranjenici iz središnje Bosne. Do predsjednik Vlade Republike Hrvatske, gospodin Mate Granić, pokušao je građane uvjeriti da konvoj ipak propuste do Mostara, a u isto doba povjerenik Ujedinjenih naroda za civilna pitanja, Cedric Tonberi, čekao je ishod na oklopnjaku u španjolskog bataljuna UN-a. U današnjim maratonskim pregovorima u Međugorju predstavnici hrvatskog naroda Herceg Bosne odobrili su propuštanje pomoći u Mostar u zahtjev da se istodobno realizira i dostava humanitarne pomoći za 158 tisuća Hrvata središnje Bosne, da se evakuiraju ranjenici iz bolnice u Novoj Bili, koju bi sutra trebao posjetiti i gospodin Torberi, odnosno da se puste svi zatočenici i uspostavi apsolutni prekid borbenih djelovanja. Nakon šestosatnog zadržavanja u Čitluku, konvoj je ipak krenuo zahvaljujući autoritativnom istupu zapovjednika glavnog stožera HVO-a, generala Slobodana Praljka. Mi moramo spasiti gore ljude, ono što se dogodilo, dogodilo je se, vojska će raditi svoj posao, da bih nahranio Hrvate u Varešu, u Ževcu, u Vitezu, ovo moramo pustiti, nema razgovora. Gospodo, to je sve, vojnici. Znači da mi ovo ovdje konvoj prolazi. Tako je! Ajmo!